To je velika stvar, kako za vas, tako i za Mufi. Ogromna većina zapadnih zemalja ima mufti sportaša u svojim redovima. Evo, konačno je ušao red i danas. Ja sam svoju karijeru, radi svoje karijere morao sam prekinuti svoj odnos u Mufu. To su bila takva vremena i takve okolnosti. To je bilo već prije više od 20 godina, ali evo, vremena se ipak mijenjaju. I jako mi je drago da ste danas i vi dio ovog sustava. Koliko prožitost sporta i svakodnevnog djelovanja. Svi vi koji ste tu oko ovoj dvorani, svi ćete u vašem poslu koristiti ove ili one u biti sportske vještine i naravno da je jako bitno da ih razvijate. I već dugo godina potpredsjednik Božinović i ravnateljstvo i Turistička akademija i mi razmatramo način na koji bi to postigli, danas to je rezultat toga, jer ta prožitost znači da uz vaše vrhunske instruktore još nešto mi možemo dodati iz vrhunskog sporta. Koji trebaju pobrojati stvari, nadam se da nismo previše odvolačili, da smo pokušali birokraciju svesti na najmanju moguću mjeru. Zahvaljujem se svima, prije svega hrvatskim sportašima, vrhunskim prvokategornicima i ovom prilikom vam čestitam na svim vašim sportskim uspjesima i dobrodošli u Ministarstvo unutarnjih poslova.